Kad se priča o liječenju u palijativi, sigurno se mora i koristi se jako puno lijekova. Magistra Grundler, koliko je pokrivena palijativa sa lijekovima, koliko je tih lijekova na listi i je li to zaista tako jako puno košta? Ja bih rekla da mi na listi imamo zaista sve lijekove koji su potrebni. Međutim, to ne znači da su oni uvijek u dostatnim količinama potrebni koliko pacijent ima pravo dobiti. Međutim, ja bih napomenula nešto drugo. Nisu to samo lijekovi. Pacijenti koji su na palijativi, dakle, imaju sav niz pomagala, ortopedskih pomagala koje moraju koristiti. Stoma pomagala, pomagala za inkontinenciju, pomagala za rane, sredstva za njegu i čišćenje kože da bi ona što dulje zapravo opstala koliko toliko, da tako kažem, zdrava, zaštićena. Dakle, nisu to samo lijekovi. Ti pacijenti zaista imaju velike potrebe za nizom pomagala koja dobivaju, ali nažalost moje iskustvo iz razgovora sa pacijentima mi govori da oni ne dobivaju dovoljno. Odnosno da se često događa da ne dobivaju ono što im treba. Naime, vi imate pravilnikom Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje propisano koliko svaki pacijent ima pravo određenog pomagala. Međutim, to su toliko posebni slučajevi, svaki za sebe je toliko specifičan da bi se ta pomagala zapravo trebala na neki način određivati i specifično prema pacijentu. Znate, da, često puta se dogodi da pacijent nečega dobije previše što mu ne treba, što on ne može koristiti, a ono što mu treba nažalost ne dobije. Jer tu su veliki problemi i tu naši pacijenti zapravo dosta troše. Često puta troše i na, mi ih zovemo dodatke prehrani. To je opet upitno koliko su oni potrebni, a koliko nisu. Međutim, teško je pacijentu koji je u takvoj jednoj fazi i koji se nada da će mu svašta pomoći, što god čuje i misli da je mu bilo korisno, da mu onda kažete gledajte, nemojte to vam ne koristi i tako dalje. Tu je jedan drugi problem, tako da pacijenti zaista puno troše. Koliko su pacijenti uopće spremni poslušati savjet ljekarnika? Jer kod nas nema, čini mi se, te nekakve navike poslušati ljekarnika. Jer ako ti nisi bio kod doktora, nije to šta će meni tu sad nekakav... Na razinu prodavača često puta svedu tog ljekarnika. Koliko se radi u tom našem zdravstvenom sustavu na ljekarniku koji je zaista ulaz u zdravstveni sustav? Ja bih rekla sad, možda i suprotno od vas. Naime, mi imamo pacijenata koji su nam stalni pacijenti. Oni su zaista vrlo vjerni, vrlo lojalni pacijenti u smislu da imaju veliko povjerenje u nas. Znate, kad pacijent jedanput dođe u ljekarnu i na neki način se izabere svoju ljekarnu, odnosno svojeg ljekarnika u kojeg ima povjerenja, onda tu postoje već jedan odnos gdje ljekarnik zna za svojeg pacijenta sve o njemu, ali sve i o njegovoj obitelji, o načinu života, što su vrlo važni podaci. Nama je to važno da znamo pratiti našeg pacijenta, pogotovo kad ima nekakvu trajnu terapiju. Da znamo i njegove lijekove koje uzima, u kakvim uvjetima živi, jer to životni uvjeti često puta jako određuju tijek bolesti. Tako da možda je negdje jedno mišljenje da su ljekarnici trgovci, međutim mi se snažno borimo protiv toga i nas to prilično boli, moram reći. Jer zaista mi ako prodajemo, ja bih rekla ne prodajemo, nego izdajemo više uslugu. Uslugu, ljekarničku uslugu koja je prvenstveno usluga savjetovanja. Ono što mi dajemo lijek, ja ću možda reći nešto s čim se neće složiti većina mojih kolega. Dakle, mi lijek ne izdajemo, mi izdajemo savjet. Lijek u principu može izdati svatko. Tu kutijicu može dati bilo tko. Ali ako s tu kutijicu ne slijedi jedna pravilna uputa i razgovor sa pacijentom, onda nema svrhe niti od tog lijeka kojeg je pacijent dobio, niti od cijelog postupka liječenja kojeg je prošao. Jasno, evo sad bi voljela... To je individualni pristup, potpuno. Ima ljekarni koji već rade, bi rekli, sasvim prema potrebama današnjim. Imaju individualni pristup prema bolesniku, odnosno korisniku njihove usluge. I takvi imaju jako puno uspjeha. Ja znam ljekarnika koja doma nose lijekove pacijentima i koji sve znaju o obitelji, o bolesti i sve. I često sam doživjela nekoliko puta da me ljekarnik nazove, da me pita da li ja znam u kojoj situaciji se nalazi pacijent, šta mu treba i tako. To su zapravo divni primjeri prakse. Htjela bi da još progovorimo, jer vrijeme nam nažalost brzo ide, da progovorimo o ovoj akciji Ostani uz mene. To je pokrenulo Društvo za
palijativnu medicinu. U petak je održana donatorska večer. Obje ste bile prisutne na toj donatorskoj večeri. Nitko iz Ministarstva zdravstva nije bio prisutan, baš kao što nije ni danas u našoj emisiji. Pa evo, recite nam što je cilj te akcije, zašto ste je pokrenuli? Opet, znači, humanitarna akcija da bi se pokrenulo nešto što bi trebao pokrenuti sustav koji je nadovezan na državu. To je jedna od brojnih naših humanitarnih akcija u Hrvatskoj kojima pokušavamo nešto napraviti, što je zapravo netko drugi trebao nama dati kao zadatak, tako mi to gledamo. Jer utemeljitelj akcije je Hrvatsko društvo za palijativnu medicinu. Mi smo osnovali hrvatski proljetos, Hrvatski centar za palijativnu skrb. Imali smo u novinarskom domu presicu, predstavili smo čitavu tu akciju. Generalni sponzor nam je bio Sandoz. Zahvaljujemo se jer je stvarno odreagirao, potpuno shvatio potrebu za palijativnu skrbi i akciju smo nazvali Ostani uz mene. To je nešto što smo svi mi koji često radimo, koji smo svakodnevno u kontaktu sa neizlječivim bolesnikom, često smo čuli tu rečenicu: nemojte ostani uz mene, kad ćete doći. Dakle, i onda nam se činilo da je to nešto zgodno što bi mogli svi ljudi prihvatiti. A upravo težište te rečenice je ostani uz mene i zato je tu naznačena ruka u ruci. Upravo zato što palijativna skrb ne daje samo lijek. U toj fazi zapravo, da možda pojasnim malo šta je palijativna medicina. Palijatu zapravo znači ogrtač. Upotrebljavali su ga još Rimljani, pa onda katolički svećenici kao ogrtač, znači jedno dostojanstvo. To upravo je i palijativna medicina. Mi želimo kroz tu palijativnu skrb pružiti pacijentu dostojanstvo do zadnjega časa življenja. Palijum istovremeno znači i ogrnuti se. I mislim da će sad onda svima biti jasno šta znači palijativna medicina. Želimo zagrliti, ogrnuti pacijenta, pomoći mu, mi više ne možemo izliječiti. Dakle, mi imamo onog časa kad više standardna kurativna medicina ne može pružiti lijek, kad pacijent više ne reagira na lijek, ali nažalost ima brojne, vrlo neugodne simptome. Od boli, koja je najčešća, do nesanice, do simptoma depresije, gladanje, žedanje, puno mu treba potpore i tu se nađemo na jednom brisanom prostoru zapravo da nitko od svih nas koji bi u tom trebali učestvovati shvatimo da je to teška i neugodna situacija, ne znamo šta reći, onda se svi povlačimo. Da, upravo, evo kažem, mi smo došli do samog... I zato smo osnovali tu akciju i večeru, organizirali humanitarno da skupimo novce za osnutak centra za... o kojem nismo uspjeli ništa danas reći. Pa samo s jednom rečenicom ću reći, fakultet je osnovao centar za palijativnu medicinu, komunikacijske vještine i medicinsku etiku i to stvore zaista čini jednu cjelinu i taj centar će biti rasadnik, to će biti edukativni centar kroz kojeg mi moramo proučiti edukaciju svih liječnika, medicinskih sestara, svih onih koji se žele baviti palijativnom skrbi i volontera. Jer vani imaju veliku ulogu u palijativnoj skrbi nezdravstveni djelatnici, volonteri. I njih moramo educirati i onda ćemo na taj način ipak postići da nam taj palijativni pacijent bude ljudski tretiran. Sigurno potaknuti i ove u sustavu koji su možda i više odgovorni zato da će i oni se više uključiti u osnivanje i u brigu o ovakvim bolesnicima. Hvala vam najljepša na gostovanju u Trećoj dobi i nadam se da će svi naši gledatelji prepoznati vrijednost Adiva projekta naših ljekarnika koji zaista nastoje u zdravstvenom sustavu omogućiti našim pacijentima što bržu i što lakšu skrb i liječenje u ovoj vašoj kampanji. Ovaj put boli, a za iduću Adiva kampanju vidjet ćemo što ćete smisliti pa ćemo vas opet, nadam se, ugostiti. A mi s našom emisijom idemo dalje.